Hvaljen Isus i Marija. Dragi moji prvašići, danas imamo za temu duhovi. Kad vam netko kaže riječ duhovi, vjerojatno prvo pomislite na neke duhove iz crtića ili filmova. No ovdje se o tome ne radi. Danas će biti riječ o Duhu Svetom. Naziv duhovi dolazi od toga da se nekada slavilo više dana, pa su bili duhovi dani. Danas slavimo samo jedan dan i to 50. dan nakon Uskrsa. Zamislite da puše vjetar. Možete li ga oponašati? Pokušajte oponašati lagani vjetrić, a zatim snažni vihor, oluju. Sad zamisli vatru. Čemu služi vatra? Za vatru još koristimo riječ oganj. Sjećate li se što se dogodilo na Uskrs? Isus je uskrsnuo, pobjedio je smrt i grijeh. Ponovno je živ. A 40. dan nakon Uskrsa Isus je otišao na nebo svom nebeskom Ocu i obećao apostolima da će im poslati iznenađenje. Danas imamo zadatak saznati što se dogodilo 50. dan nakon Uskrsa. Kakvo je to bilo iznenađenje? Poslušajmo. Nakon Isusova uzašašća nebeskom Ocu, apostoli su čekali Isusovo obećanje. Molili su i tijekom molitve zapuhao je silan vjetar. Kuću u kojoj su bili ispunili su ognjeni jezici i na svakoga je sišao po jedan. Apostoli i Marija, Isusova majka, ispunili su se Duhom Svetim. Počeli su slaviti Boga. Počeli su hrabro propovijedati da je Isus uskrsnuo i pobjedio zlo i grijeh. Taj dan se krstilo oko 3000 ljudi. Taj događaj zovemo rođendanom crkve. Pa kad ćemo slaviti blagdan duhova, slobodno čestitamo jedni drugima rođendan. Idemo provjeriti što ste zapamtili. Ispod ovog videa pronaći ćete link na kojem možete odigrati ovu igricu. Kakvi su postali apostoli i Marija kad su primili Duha Svetoga? U obliku vjetra i ognja. Postali su hrabri govoriti o Isusu. Rođendan crkve. Čekali su Isusovo obećanje. Kakvi su postali? Postali su hrabri govoriti o Isusu. Što su činili apostoli i Marija nakon Isusova uzašašća? Čekali su Isusovo obećanje. Što slavimo na blagdan duhova? Rođendan crkve. U kojem obliku je sišao Duh Sveti? U obliku vjetra i ognja. Da provjerimo. Sve nam je točno. Ako želite, kad ćete vi igrati, upišite se ovdje na ljestvicu, pa da vidimo koji ste. Ja ću sad izaći i vraćam se na naš. Ide. Molim te, zaustavi video i prepiši ovo u svoju bilježnicu. Naslov je duhovi. Na blagdan duhova slavimo rođendan crkve. Kad prepišeš, nacrtaj nekoliko plamenih jezika. Za kraj idemo se pomoliti.
U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dođi duše sveti, siđi na sve nas. Dođi duše sveti, ljubavi nam daj. Dođi duše sveti, siđi na sve nas. Dođi duše sveti, ljubavi nam daj. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga.